škole dolaziš? Dušana Radović. Šta si upisala ovdje? Financijski administrator. Da li je to bila prva želja? Da. I jesi srećna zbog toga? Da. Ništa, puno uspjeha u daljem školovanju. Hvala. Dolazim iz osnovne škole 8. septembra. Ovdje u Pirotu? Da. Koji si smjer upisala ovdje u ekonomskoj? Upisala sam smjer komercijalista, to mi je bila druga želja i to sam... To je sad nešto novo. Puno uspjeha u školovanju. Hvala. U škole dolaziš? 8. septembar. Koji si smjer ovdje upisala? Financijski administrator. Da li je to bila prva želja? Da. Jesi srećna? Da.